I ajmo početi. Dakle, za jedan mali kratki uvod, najprije vi ste na pozivu dobili od firme Pašnjak, da raščistimo šta je Pašnjak. Pašnjak je privatna firma, ja sam jedini vlasnik, jedini direktor, jedini zaposleni, bavi se pomorskim prijevozima, bavi se komercijalnim menadžmentom brodova, nešto je pokušavala po Splitu i po Hrvatskoj, nije baš uspjelo, onda smo se prebacili sa dobrim partnerima vani i sad ta firma počinje funkcionirati. I ona je organizator ovoga. Par riječi, vi svi mene znate, ja sam u stvari jedan krug ljudi pozvao, prijatelja sa tenisa, sa vaterpola, ljudi iz pomorstva, ljudi koji su sa mnom radili, jer sam smatrao potrebnim da ljudi koji mene znaju da čuju ovu priču. Tako jedan skup koji nije nekako, nema političara, nema nekih visokih dužnosnika, ali su ljudi koje sigurno tema zanima. Par riječi o mojoj biografiji, jer i mislim da svi se znamo, ne znamo svi kako je koji je ko putem išao. Dakle, ja sam diplomirao na fakultetu u Zagrebu 75. na temu iz pomorstva, predmet je bio ekonomika pomorstva, a diplomski rad je bio analiza rada linije Jadran-Velika jezera, dakle koju je vodila nekad Jadranska svodna plovidba. Prvo zaposlenje je bilo u Jadroplovu, kao referent, kao samostalni referent, pa kao šef linije za Afriku. Onda sam 83. se prebacio u jednu slovensku kuću, Inter-Europu, i bio tamo 8 godina opet na pomorskim transportima, na organizaciji velikih projekata. I 91. sam se vratio u Jadroplov, naime, pojavio se natječaj u novinama, stari direktor je dao ostavku, ja sam se natjecao, dao sam jedan program. U to doba se desilo da je Jadroplov prvi put u svojoj povijesti postajao manji. U zadnjih 6 mjeseci te 90. prodano je 6 brodova, uzeli su jedan vrlo skupi kredit, firma je išla lošim putem, tadašnji direktor je dao ostavku i ja sam se javio, dao sam neki program. U tom programu je pisalo napravit ćemo od firme pravu europsku firmu, dignit ćemo i uvjete rada i primanja na europski nivo i stvorit ćemo uvjete da moderniziramo flotu. Jer je flota tada bila stara, već 6-7 godina se ništa nije kupovalo, 10 godina se nije ni gradilo, a uglavnom se prodavalo u zadnjem periodu. Nisam smatrao da radimo ništa specijalno, smatrao sam uvijek da treba kopirati one bolje od sebe i smatrao sam da smo dovoljno pametni ako mogu Italijani, Španjolci, Grci zarađivati s brodovima, da to možemo i mi. Okupio sam jedan tim od ljudi koji su već bili u firmi, poslije smo se nešto malo i pojačali i išli smo u tom programu i napravili smo nekakav rezultat. Dakle, kad sam sa svojim timom preuzeo firmu 1991. to je bila veljače 1991. firma je imala 15 brodova, imala je 270.000 tona nosivosti, prosječna starost brodova bila je 15 godina, vrijednost flote bila je oko $70 milijuna, a neto vrijednost firme bila je oko $25 milijuna. Krajem 1998. do kada ćemo pratiti ovaj naš period i zašto sam ja htio da se ovdje nađemo, firma je imala 16 brodova i još jednog u gradnji. Imala je 400.000 tona nosivosti, dakle skoro 40% veću nosivost. Nosivost je bitna jer to je ono što prodajete na tržištu, na bazi toga se zarađuje. Prosječna starost brodova pala je sa 15 na 12 godina, vrijednost flote išla sa 70 na 120 milijuna, a neto vrijednost flote je išla sa 25 na 50. Dakle, jedan dobar razvoj je napravljen i onda je sve to skupa stalo i tema ovog predavanja i zašto je sve to skupa stalo. Međutim, kako svi nemate pravi osjećaj šta je to Jadroplov, šta smo sve imali u gradu jer više nemamo, a tada smo imali, ja ću iskoristiti priliku za dio filma o Jadroplovu koji smo napravili za 50 godišnjicu, da vam ga prikažemo da bi se stekli dojam od povijesti pa do razvoja i šta smo sve u stvari imali u ovom gradu. To je jedno 10 minuta, inače kazeta je 35, ali stavit ćemo 10 minuta samo da dobijemo dojam. U posljednjem desetljeću milenija kojemu brojimo zadnje otkucaje, Jadroplov doživljava uzlet kao nijedan hrvatski brodar do sada. Njegovi su vizionari izrekli, a svi drugi prihvatili, što više i održali u životu, izreku svake godine novi brod. Počelo se skromno.
Godine 1993. za $10 milijuna kupljen je nadasve dobar, ali već rabljeni brod za prijevoz sitkih tereta, Hope. U isto vrijeme u riječkom brodogradilištu gradi se brod za prijevoz spremnika Zrin. Splitski ga brodar preuzima godine 1995. za $37 milijuna. Hrvatska trgovačka flota dobiva tako najveći brod za prijevoz spremnika, no ne za dugo. 2270 spremnika, koliko može ponijeti Zrin, premašeno je već u idućoj novogradnji. U istom brodogradilištu Splićani grade novi brod. Ponijeće kasnije ime Jadroplov Pride. Brod doista postaje ponos ne samo Splićana, nego posada cjelokupne trgovačke flote s istočnih obala Jadrana. Jadroplov Pride ne izmiče oku i sudu najpozvanijih poznavatelja brodogradnje. Ugledni američki časopis Maritime Engineering proglašava ga najboljim brodom u svojoj klasi za godinu 1995. Raste tako ugled riječkog brodogradilišta, ali isto tako i Jadroplova, koji je smogao snage i pokazao smjelosti da u ratnim godinama za Hrvatsku dođe do broda koji jest i koji će dugo godina Splićanima biti ponos. U Hrvatskoj se istinske simpatije stječu kada domaće brodogradilište gradi za domaćega brodara. Nakon Rijeke, Jadroplov snaži flotu još i bliže svojemu dvorištu. Na dokovima Splitskoga škvera, kao gljiva poslije kiše, raste balkarijer Don Frane Bulić. U godini 1997. Splićani ga predaju Splićanima, a slavlje u gradskoj luci tek je naznaka završetka jednog i začetka novih poslova. U 1998. još napravljen brod Split, isti kao Don Frane Bulić ovdje u Splitu, i počela je novogradnja 409, to je brod Mosor koji je tek nedavno završen, o kojem ste čitali u novinama. Dakle, u tom nekom periodu za koji ja odgovaram, ja sam nekako najdugovječniji direktor, i to moram reći, Jadroplova. Ja sam bio 8 godina i 2 mjeseca direktor. Inače, Jadroplov je poznat po često mijenjanju direktora, odnosno druge brodarske kuće. Kad gledate tankersku, atlantsku, lošinsku, nabrojit ćete 2 do 4 direktora od osnivanja do danas. U Jadroplovu ćete nabrojiti 9. Ja sam bio 8 godina, dakle imao sam najviše mogućnosti uticati na život firme i u tih 8 godina stvarno smo uspjeli iz flote izvući 5 starih brodova prosječne starosti 20 godina, nosivosti 84.000 tona, a u flotu je ušlo 5 novih nosivosti 184.000 tona. Istovremeno mi smo u tim godinama potpuno rekonstruirali upravnu zgradu, potpuno informatički opremili sa novom telefonijom. Jadroplov je prvi u Hrvatskoj certificiran po ISO standardu 9002. Jadroplov je prvi na Mediteranu svoju flotu opremio i certificirao po ASM kodu koji je obavezan za sve brodove, a mi smo bili tada prvi. Mi smo jedini brodar u Hrvatskoj koji je svojim dioničarima isplaćivao dividende. 94., 5. i 6. Jadroplov je isplatio preko 7 milijuna maraka dividendi svojim dioničarima. Otprilike 15 milijuna maraka godišnje su bili porezi i doprinosi koje je plaćao Jadroplov državi i gradu. Prosječno i pomorci i ljudi na kraju imali su u Hrvatskoj najveće plaće, pa su iz toga proizlazili najveći doprinosi i najveća korist za državu. Svi umirovljenici su imali redovitu božićnicu. Preuređeno je skladište, otvorene radione, sve invalide rada smo skrbili. I za sve to što smo napravili dobili smo nagradu grada kao najbolje poduzeće, dobili smo nagradu županije kao firma koja je najviše doprinijela razvoju regije. Dobili smo, odnosno ja sam dobio nagradu za menadžera godine i dobili smo Srebrnu kunu 1997. kao drugo najbolje poduzeće u Hrvatskoj, iza Plive. Baš te 1998. smo preuzeli jedan brod, počeli graditi još jednoga i doveli u Hrvatsku najveći kredit koji je ušao u Hrvatsku do tada, $50 milijuna sa Hamburgische Landesbankom. Ovo sve pravim radi uvoda da vidite, da usporedite to što što ste čitali po novinama, jer ovo po novinama niste čitali, po novinama ste pogotovo u zadnje vrijeme čitali druge stvari. 1997. i 1998. dvije velike banke, najprije Raiffeisen, a poslije Banque Nationale de Paris, radile su takozvani due diligence course i pripremale privatizaciju, odnosno kupnju Jadroplova.
Zadnji je to radio Banque Nationale de Paris i oni su utvrdili vrijednost Jadroplova, dakle krajem 98. utvrđena je vrijednost Jadroplova. Ja ću se sad svako malo dizati i dati vam ove papire da se to vidi, jer svrha je da se dokumenti vide, da se ne slušate priču, jer evo govorim, ja sam još prokuvat Jadroplova, pa me ne treba puno slušati, ali dokumenti nešto govori. Dakle, utvrđena je vrijednost, vidi se tu dole na dnu, minimum 94 milijuna dolara, a maksimum 109 milijuna maraka neto vrijednosti da vrijedi Jadroplov. Naime, vrlo često ćete čuti u člancima, vidjeti kao bila je katastrofa, bilo je loše, pa smo morali napraviti to i to. Dakle, strana banka koja je trebala ići sa izdavanjem obveznica na američkom tržištu je izračunala da Jadroplov vrijedi minimum 94 milijuna maraka, a maksimum 109 milijuna maraka i sa tom cijenom se išlo na tržište. U to doba većinski vlasnik Jadroplova je bila Privredna banka Zagreb sa udjelom od 63% i Privrednoj banci, često ćete čuti i to od čelnika banke, mi smo tamo izgubili novce, nismo mogli prodati. Dakle, banci je ponuđeno da se otkupi njihovi 63% za 65 milijuna maraka. Dakle, za više nego su platili dionice Jadroplova i o tome je napravljen bio ugovor, a sa strane banke su pregovarali, dakle, to je taj ugovor, sa strane banke su pregovarali gospodin Prka, gospodin Filipović i njihov strani savjetnik Hutchinson. I utvrdili su oni cijenu 65 milijuna maraka, od toga 20 milijuna u kešu, a ostalo na kredit od 12 godina. I tada ono što smo napravili, to se danas zove ESOP program, mi smo to napravili već 97. i 8. Mi smo anketirali i zainteresirali sve zaposlene, sve pomorce, sve dioničare i sve umirovljenike, skoro sve. I 1257 ljudi, ovdje je spisak svih ljudi, 1257 ljudi je prihvatilo ovaj program privatizacije zajedno s menadžmentom u kojem bi svi dobili jednaki dio. Svak bi dobio 30.000 maraka. Od mene kao direktora do onog zadnjeg čistača. I to je priloženo programu, išlo se u izdavanje obveznice. Dakle, utvrđena velika vrijednost firme, to je, tada smo mi imali veću neto vrijednost nego imala Atlantska plovidba. I Raiffeisen je napravio nešto slično godinu dana ranije. To je to, ali je ovaj program koji je Banque Nationale de Paris radio bio je daleko kvalitetniji. Čućete u više navrata, to sam i ja slušao po novinama, dio ljudi koji su kasnije pisali kaznene prijave, doćemo na kaznene prijave, jer je pred vama čovjek koji ima najviše kaznenih prijava u ovoj državi, više nego Jelavić i ona grupa gore, ali na to ćemo doći. Dakle, ljudi koji sad pišu prijave i govore da su bili protiv toga i da su ne znam šta mislili, oni su mi čak potpisali punomoć da se ide u taj projekt. Jer danas te ljude nalazite na potpisima kaznenih prijava koje policija uredno obrađuje. Dakle, ovdje vidite Kasalo i Radić, to su neki od ljudi koji pišu prijave i govore da su bili protiv, a vrlo su pametno tada autorizirali mene da idem u taj projekt. I uglavnom, dakle, ta firma koja je stvarno skočila, koja je po vrijednosti išla naprijed, koja je zato i dobila sve te puste nagrade i u krajnjoj liniji od te firme je 1000 obitelji jako dobro živilo, a i država i grad su imali odlične koristi jer su na sve te velika primanja išli još veći porezi i doprinosi i svima je bilo dobro. Plus je sav novac koji je zarađen uložen u domaće brodogradilište, izgrađena su 4 nova broda u 3. maju i Splitu i još je 5. se počeo graditi. Međutim, sve je to proglašeno katastrofom, išlo se na moju smjenu, na nju ćemo doći kasnije, iz nekih drugih pobuda. Sad ćemo se vratiti malo natrag. Naime, već 96. su počeli problemi, kad smo mi počeli prve brodove graditi, onda se osjetilo da je Jadroplov firma koja ima novac i koja očito nije bila pod kontrolom, trebalo je nešto iz te firme izvući. I ja sam pozvan u Zagreb na sastanak kod direktora banke, tada je bio Martin Katičić. I od mene je zatraženo se 2 najbolja broda koja smo tek zgradili u Rijeci i prodaju. I da novac pripadne banci, jer eto banka je uložila u firmu pa bi htjela nešto i vratiti. A 5 milijuna dolara je zatraženo da bude donacija za stožer. I to je objašnjeno rečenicom u navodnicima jer tako traži glavni. Ja nisam ni znao ko je glavni, niti me to zanimalo, ja sam to odbio.
Oni su se sastali u Bledu sa gospodinom Kauzovom, to je jedno ime poznato u brodarstvu po mešetarenju, preprodaje brodova i tako dalje. I s njim dogovorili prodaju Jadroplova po bitno nižoj cijeni od ove koji su strane banke utvrdile da Jadroplov vrijedi i koje su bile voljne platiti. I financirati ovu veliku grupu ljudi da to otkupi i zadrži za uvijek većinski paket vlasništva u Hrvatskoj, odnosno u Splitu. Dakle, sastanak sa tim Rusom je napravljen, došli su inspektori na brod, jedan Splićanin koga vi vjerojatno svi znate, dosta je u zadnje vrijeme postao važan, bio je nekakav posrednik, zvao, molio me da to prihvatim, ja sam to odbio. Ja sam potjerao te inspektore s broda jer sam rekao vi možete svoje dionice prodati, darovati, zapaliti, možete mene smijeniti, ali ne možete imovinu rasprodavati. Onda su mi rekli gore, bilo njih 7-8, Martin je vodio sastanak, ako ćeš tako imat ćeš problema. I sad kako ja nisam imao do tada ni jedan prekršaj niti za parkiranje, ja sam rekao po Splitsku možete i meni puvat, ali napravit ćemo ovako. Međutim, oni su kao rekli imat ćeš problema i bili su u pravu. Iste godine, odmah mjesec, dva nakon toga, u Slobodnoj Dalmaciji je napravljen sastanak, vodio ga je Dino Mikulandra, tadašnji glavni urednik, ja ne poznam čovjeka, da on ovdje uđe, ja ga ne bi pozna. 6 ljudi je bilo tamo, interesantno da je na sastanku bio i sadašnji direktor Jadroplova, a on je tada bio predstavnik Jadroplova u Londonu, i još 4 novinara i tema je bila kako medijski uništiti Giovannellija, jer je neposlušan. Ja sam već tada razmišljao, možete me smijeniti, možda je bilo pametno dati ostavku i povući se. Međutim, kad sam vidio kako to sve ide, onda sam ja 1997. kako se to sve događa napisao pismo Lužavcu, koji je tada bio ministar pomorstva, i obrazložio mu, dakle, obrazložio vladi šta se događa, kako nas se želi prodati, evo ne vidi se datum. Vidi se. Dakle, pismo ministru pomorstva sa obrazloženjem šta se događa. Istovremeno, dok ja to pokušavam objasniti strukturama vlasti koji su u biti vlasnici firme šta se događa, dolaze mi 2 oficira 4. brigade sa informacijom da mi pripremaju loše stvari. I ti ljudi imaju ime i prezime i oni su voljni svjedočiti na sudu, ali u ovom momentu ih nećemo spominjati jer to što su napravili ne smiju raditi. Dakle, oni su snimili razgovor u kojem su vidjeli da se pokušava nešto loše napraviti i smatrali su potrebni da mi to jave, to je snimljeno na kazeti. Tekst toga razgovora je ovaj, ja sam to ponudio odmah novinama da objavim, Slobodna Dalmacija nije htjela. Većinu stvari Slobodna Dalmacija neće da objaviti. Jer Slobodna Dalmacija da vi su igrali jednu ulogu. To je snimljeno na kazeti. I pa to su vrlo ružne stvari, čovjek se počne misliti trebali se uopće baviti ovim poslom kad je država vlasnik. I istovremeno šalje se u firmu financijska policija. Financijska policija je boravila 3 mjeseca, ovo je taj zapisnik, pregledavala je poslovanje 96. i 97. I dođe zapisnik koji je više nego uredan. Na svakoj stranici ja na raspolaganju da svaki ovaj dokument ko da želi pogledati, kopirati, na svakoj stranici nisu utvrđene nezakonitosti. Nisu utvrđene nezakonitosti. Nisu utvrđene nezakonitosti glede primjene toga i toga. I tako skoro na svakoj stranici vrlo, vrlo uredan nalaz. Nisu utvrđene nezakonitosti i sve uredno. Sad, kad čini ovo došlo u ruke u Zagreb nadzornom odboru, onda se šalje druga financijska policija. Dolaze 2 kauboja iz Zagreba, jedan se zove Jozo Jozić ili zvao se, a drugi Vlado Rajić. I dolaze, to je bio negdje sam Božić 97. i ide praviti kontrolu istog tog perioda. I naravno ne nalaze ništa, ali onda pokreću onu famoznu priču o Croatia osiguranju i Jadroplovu koji je navodno naplatio više nego je smio naplatiti Croatia osiguranje. Kad su oni došli sa tom pričom, oni su došli s pričom jer mi smo u bilanci imali potraživanje od Croatie na prihodnoj stavci.
I oni su došli s time, ne smijete to imati kao prihod jer niste naplatili. Vi to morate skinuti iz prihoda. I ako skineš u par godina iz prihoda ono što te pripada, onda se rezultat smanjuje, onda je bila priča Jadroplov nije toliko dobar i onda je nešto drugo, a vi ste napravili prekršaj. Međutim, kad su oni došli, ja sam im pokazao, evo, ugovor sa Croatiom, napravljen prije nego su došli. Mi jesmo imali spor s Croatiom, svađali smo se oko šteta i to je bilo svaki put tako. I vjerojatno biste se i vi svađali jer štete na brodovima su velike kad se dogodu, ali je procedura ista. Kad razbijete feral i blatobran od auta, pokušat ćete napraviti desna vrata koja su bila prije razbijena. Sad osiguratelj to može prihvatiti i ne mora. Može vam to platiti, može reći ajte u radionu pa koliko bude koštalo, a možete nagodbom to riješiti. I tako se radi sa brodovima. I mi smo dosta imali okapanja oko Croacije jer je visina premije Croacije bila velika. I mi smo željeli otići kod drugog osiguratelja koji je drastično niži. Da nas priječe da idemo, nisu nam isplaćivali štete. I to je bio jedan spor, međutim mi smo ga riješili. I na kraju to potpisali i sve te novce naplatili prije nego je financijska policija ušla u firmu. I to je ugovor koji smo potpisali 17. prosinca 1997. Gospodin Rizvan Begović i ja, po kojem su se sve štete riješene, po kojem je riješeno i premija osiguranja za iduće 3 godine. Ta premija je bila preko $1 milijun niža od prijašnjih i zato smo to prihvatili i nastavili smo normalno raditi. Ali oni pišu zapisnik kao da tog ugovora nema. Ima potvrda banke da su novci stigli, oni prave zapisnik kao da toga nema. I u zapisniku utvrđuju da smo mi nismo naplatili štete plus da smo tražili više nego nas pripada. I imate jednu apsurdnu situaciju, oni ovaj zapisnik dovode do kraja i temeljem njega poslije državno odvjetništvo diže optužnicu protiv mene i još jednog mog kolege. I ja imam optužnicu na sudu i sad kad god čujete intervjue iz Jadroplova, članke u zadnje vrijeme, svi govore Jadroplov je opljačkan u proteklom periodu, o čemu svjedoče i optužnice. A optužnica je za novce koje smo donijeli u firmu. I neko sebi dozvoljava reći pa niste smjeli toliko donijeti. Čak da smo i prevarili Croaciju, šta te se to tiče ako Croacija nema primjedbi. A šta najvažnije, radilo se po svim normalnim uzancama i ja ću vam ovdje pokazati šta ne bi smio, moje odvjetnice su se pobunile da će ovo prikazivati, ali ja to moram napraviti. Svjedočenje čelnih ljudi Croacije. Dakle, čelni čovjek Croacije, odnosno reosiguratelja Croatia Lloyda, kaže, ja tvrdim da Croatia osiguranje, a niti moja kuća gdje radim, ne bi pristala, niti zaključila takav sporazum kad bi takvim sporazumom bile pričinjene neke štete, bilo Croatia osiguranju ili u kući koja radim, niti inozemnom reosiguratelju. Cijelo svjedočenje je u prilog Jadroplova, odnosno mene, ali ovo je samo jedan detalj. Evo, to je taj tekst. I na bazi tih svjedočenja državni odvjetnik piše da su svjedoci potvrdili opravdanost te kaznene prijave i podigli su optužnicu. Kad sam bio kod gospodina Vrdoljaka, koji je bio tada državni odvjetnik, kaže, a vidi šta pišu novine, moramo nešto napraviti. Ali pročitajte dokument. Međutim, to je išlo tim putem i stalno se priča o optužnicama. Evo, to je ta optužnica. Dakle, radi se o $2.200.000 koje smo naplatili od Croacije, a neki misle da nismo morali. A Croacija se ne buni. Kad bi to bila istina, morao bi Jadroplov vratiti Croaciji $2.200.000, a Croacija je morala stranom reosiguratelju vratiti $1.800.000. A niko to ne pita. I ne traži nazad jer je sve prošlo normalnu proceduru. Ali to je dakle taj grozni kriminal o kojem se priča. Kako sve to ide dalje, jel? Ja sam vidio da teško je s tim svim izaći na kraj i tražio sam sastanak u vladi i tražio sam od Mateše da se nađemo i da raščistimo tu situaciju. To je bio kraj 98. I Mateša me primio početak 99. I na sastanak je pozvao Ministarstvo privatizacije Milana Kovača, Fond za privatizaciju, došla je gospođa Turudić zamjenik i od Ministarstva pomorstva, Lužavec je bio na putu, ali već imao moje pismo i došao je Mario Babić. I mi smo sastanak imali 18 siječnja. 18 siječnja u Zagrebu, kod Mateše, nas 5. I ja kažem, ljudi, ovi u Privrednoj banci ruše firmu.
žele rasprodati imovinu. Ja govorim, ili mi pomozite, ili se to mora tako biti, pa ću se ja povući. Matešine su riječi bile, ne, moraš ostati, firma dobro radi, pratimo je, plaće su dobre, uredno plaćate doprinose i poreze. Pazi, u momentu moje smjene, ja vam to isto tako moram reći, to je bio kraj 98. početak 99. Jadroplov nije imao ni jednu kunu duga pomorcima, ni jednu kunu duga zaposlenima, ni jednu kunu duga proračuna. Ni jednu kunu duga obaveza prema bankama, dospjelih obaveza. Imali smo kredite na 12 godina, velike za novogradnje, ali nijedna rata nije dospjela da nije plaćena. I u toj situaciji oni kažu, vi dobro radite, ne morate ništa, dapače ostani i mi te podržavamo. Jel? Sutradan me zove Sanader i kaže, ne daj se, doslovno, da se to zapisao tada, to kuva desna struja, svi će nas upropastiti, ne daj se, moramo čuvati dobre firme. Ja govorim dobro i ostanem i 2 mjeseca kasnije sam smijenjen odluku nadzornog odbora koji se tada promijenio. Naime, mi smo sa bankom štimali dobro dok je predsjednik nadzornog odbora bio Zdenko Adrović. Danas je Zdenko Adrović direktor Raiffeisena Hrvatska. Međutim, njega su potjerali iz predne banke, tada je bio drugi čovjek do Martina Katečića i makli ga iz nadzornog odbora i u nadzorni odbor je došao kao predsjednik Božo Prka, tadašnji ministar financija. I od tada počinju nevolje, iako je Prka napravio par dobrih poteza što se tiče novogradnje i vlasništva predne banke. Poslije ćemo objasniti kako je predna banka ušla u vlasništvo. Međutim, sve je to išlo od tog dana naopako jer se tražilo da firma da određene vrlo velike novce u svrhe za koje ja nisam pristao. Za vrijeme rata se dalo puno za obranu, davalo se puno donacija, ali ovo nije moglo ići. Po meni nije moglo nikako. Dakle, nakon moje smjene, kako su se počeli najavljivati prodaje brodova i počeli još neke druge stvari najavljivati, ja sam napisao pismo novom ministru pomorstva Pavloviću. To je bilo 22.9.99. I dao sam ministru spisak ukupnih dugovanja Jadroplova koji je utvrđen i prema predanim zapisniku kad sam je predao dužnost. Dakle, bilo je oko 60 i nešto milijuna, ukupno 63,7 milijuna kredita i bilo je oko 10 milijuna duga dobavljačima. 10 milijuna za Jadroplov, to je 2 mjeseca rada. Da ne misle to neki ogromni dug. Jadroplov je vrtio $100 milijuna godišnje. I sad, kako je bilo stotine priča da smo prezaduženi, da je stanje loše, ja sam tada predložio i dao sam spisak vrijednosti brodova, da prodamo 4 nova broda. Dakle, Zrina, Prajda, Bulića i Splita, dobijemo više novaca nego su svi ovi dugovi vrijedni. Ostane nam nešto keša i ostane nam ovo. Ostane nam ova flota brodova. Dakle, 11 brodova plus zgrade plus novogradnja koja se tek počela raditi, koju smo uložili $2 milijuna. Dakle, 11 brodova bez jedne kune duga, bez jedne hipoteke. To je stanje početak 99. Počnemo doći na stanje danas koje tako rekuć ne postoji. Naime, u momentu kad je došla smjena i kad sam ja primoprodaju napravio, ovo je bila imovina Jadroplova. Nikša, izvini, samo nešto pitam. Zašto prodavati kad normalno servisiraš posao? Sve ćeš sad. Ovo je struktura offshore firme Jadroplova. Sve firme Jadroplova imaju 100% vlasništvo. Svaki je vlasnik svoga broda. Svi brodari to rade u svijetu da se zaštite od raznoraznih ataka na svoje brodove. Tako je svaki brod svoja firma, a svaku firmu ima neka druga, a tu neku drugu ima Jadroplov. I bilo je 16 broda, ovo su brodovi sa imenima, malo je masno, ali se ne može se bolje povećati, sa zastavama koje su brodovi nosili, većina je bila hrvatska i jedan brodogradnja. 16 brodova, jedan brodogradnja. To je bilo to stanje i ja javljam Pavloviću i neto vrijednost po pismu koje sam poslao Pavloviću je $45 milijuna.
šta odgovara onoj procjeni Bank Nacional de